naš folklorni ansambal, izvođački ansambal nastupa prve i zadnje večeri. Prve večeri predstaviti se igrama iz Pirota i igri sa Stare planine. A druge večeri naš folklorni ansambal učestvuje. Treće večeri nastupa naš pripremni ansambal, drugi ansambal igrama iz Leskovca i prvi folklorni ansambal igri iz Gornjeg Visoka. I zadnje veče, kao po tradiciji, mi zatvaramo festival, nastupit ćemo igrama iz Posavskog krajišta igre iz Vugutke i Vesele Šopskih